Kada se na jednom mjestu nađu Yuki Tsunoda i Takaki Nakagami, jasno je da zemljaci spremaju komadu režiji Red Bulla. Trka MotoGP-a bila je povod susreta, a u cijelu priču krilima Red Bulla donesen je i Mark Marquez, bar na kratko. A što bi bio susret zemljaka da nisu spremili motorsport okršaj? Iako se cirkus održavao na stazi, da ne bi bilo nefer, nije uključivao ni bolid Formule 1, ni dvotočka štima LCR Honda i Demitsu, već karting. Nakon nekoliko ludih krugova, jasno je bilo da je zatvorena kružna staza, bez obzira na dužinu, prirodno okruženje obojice. Uski prolazi, perfektna racing linija i djelići sekunde koji su dijelili dvojicu Japanaca. Taka je odradio sjajan posao, vozio dobro i impresionirao me. Posljednja trka od 12 krugova bila je napeta i imali smo dosta ludih duela, tvrdi Tsunoda, dok Nakagami nije krio svoje oduševljenje jer se u duelu našao sa profesionalnim vozačem Formule 1.